Filipe, vi ste prošle godine, kada je Papa proglasio godinu milosrđa, bili jedan posebni svećenik, imenovan upravo od Pape. Imali ste tu milost i mogućnost kroz tih godinu dana opraštati grijehe, velike grijehe, nazovimo ih tako. Je li tada bilo više gužve ispred ispovjedaonice? Točno, kada je Papa proglasio izvanredni jubilej Božjeg milosrđa, onda je on zatražio od poglavara crkve, mjesnih, najčešće od provincijala, da oni predlože neke svećenike koji će dobiti posebne ovlasti od Svete Stolice, od Pape, da mogu odrešavati grijehe. I to su takozvani misionari milosrđa. A misionari milosrđa su već, o njima se spominje i u knjizi, u dnevniku sestre Faustine, koje se Isus objavio, to je priznata, a te objave, gdje se govori o božanskom milosrđu, Božem milosrđu. I Papa je htio kroz tu godinu, dakle, izabrati pojedine svećenike, dati im ovlast, da oni mogu ispovjedati one grijehe koji su pridržani Papi. Znači, mi kao svećenici imamo jurisdikciju, ovlast da ispovjedamo grijehe od biskupa. A biskup je dobio svojih prethodnika, tako to ide do apostola. Apostoli su dobili od Isusa ovlast da mogu opraštati grijehe. Sada postoje neki grijesi koji su pridržani biskupu, a neki grijesi koji su pridržani samo Papi. E sada, evo recimo primjer da ljudi znaju, abortus, grijeh abortusa je pridržan biskupu, ali u našem mjestu, odnosno u našoj mjesnoj crkvi, biskup je dao opću dozvolu svim svećenicima da mogu opraštati grijehe abortusa, koji su, dakle, po pravu crkvenom pridržani biskupa. A poslije neki grijesi koji su pridržani Papi, to su oni grijesi koji se počine, i preko tih grijeha kad se počine, ljudi budu isključeni iz crkve, takozvane grijesi late sentencije, latinski rečeno. Znači, samim činom ljudi, vjernici, budu isključeni iz crkve. Evo, recimo, primjer, ako bi neko obeščasio prilike, presvete prilike, dakle, hostiju, recimo, i ako bi se taj čovjek pokajao, njemu nijedan svećenik, biskup, ne može dati odrešenje, nego morao bi ići u Rim, odnosno preko Pape dobiti. Ili ako bi neko otkrio svoju jednu tajnu, direktno namjerno, recimo svećenik, on bi samim činom bio isključen iz crkve, to je komunikacija samim činom. I da bi se vratio u crkvu, morao bi ići Papi tražiti pokajanje da mu Papa dadne odrešenje. I zbog toga je onda Papa u ovoj godini božanskog milosrđa prošloj, a to se nastalo i dalje, dao posebnu ovlast svećenicima, misionarima milosrđa, da mogu ne samo propovijati od milosrđa, nego i opraštati i te grijehe koji su najteži. Tako da ljudi ne mogu reći, pa znate, ja ne mogu sada, ja sam pogriješio, ko će ići u Rim i tako. Sad je takva prigoda, Rim je došao ljudima preko ovih svećenika milosrđa. To je bilo u godini milosrđa. A onda kako je crkva vidjela da su veliki plodovi, jer se ljudi obraćaju, ispovijedaju, koji se nisu ispovijedali po 50 godina, ja sam imao primjera da se ljudi ispovijedaju nakon 50 godina i 20 godina po našim župama, evo i Međugorju, tu u blizini, i onda su donijeli odluku da se produži ovaj mandat, dakle, misionarima milosrđa, svi oni koji hoće i čiji poglavari ti redovnički daju dozvolu. Tako smo ovdje u Bosni i Hercegovini, nas četvorca Franjevaca imenovani, i sa četvorca smo produžili, imao iz gore Sarajevske provincije fra Slavko Tupić i ja, a iz Hercegovačke fra Milan Lončar i fra Ivan, on je sad u Zagrebu, fra Ivan, kako se on preziva? Ja, bio je u nas u Međugorju. Landeka, fra Ivan Landeka, mlađi. Da. I mi smo dobili, baš sam ja nedavno dobio dekret u ruke, jer to je išlo preko nuncijature, gdje Papa ponovo daje, odnosno produžava tu ovlast da može ispovjedati grijehe koji su pridržani Svetoj Stolici, koji sam naveo, ima još drugih grijeha, do daljnjega, odnosno dok se ne opozove. E, to je, mnogi su ljudi za to čuli po našim župama i Međugorju, i onda su oni malo to i mislili, nešto i posebno je. Pa su onda dolazili kod nas na ispovijed, i meni u Visoku, i ovako kad bude neka duhovna obnova, ljudi dođu i oni misle da mi imamo još nešto posebno
A eto, jest to, ali većina ljudi nemaju tih grijeha koji su pridržani Svetoj Stolice, ali smatraju da preko nas spovednika dobijaju Božji blagoslov, papinski blagoslov. Mm-hmm. Tako da se onda povećao broj penitenata koji dolaze kod nas, misionara milosrđa, i hvala Bogu, ja sam doživio tako lijepe susrete s ljudima kad vidim da se ljudi oslobode nekih grijeha ili straha od ispovedi, pogotovo oni ljudi koji se nakon 20 godina, 50 godina ponovo ispovjede, pa dožive veliku radost susreta s Bogom, susretu se s Božim milosrđem, onda ta ljubav i radost prelazi na mene kao svećenika, kao ispovjednika, i evo, to je baš jedno lijepo iskustvo, i onda čovjek kaže, pa baš je lijepo biti svećenik u tom smislu, da možemo ljudima pomagati preko tog sakramenta Božeg milosrđa. Fra Josipe, ova se emisija zove Ispovjedaonica svijeta. Vi često dolazite u Ispovjedaonicu svijeta, odnosno u Međugorje. Jednom ste prilikom ispričali jednu zgodu dok ste bili u Međugorju i ispovjedali, gdje vas je osoba do dugo u noć čekala da se ispovedi. Htjela bih da tu priču ispričate našim gledateljima, jer pretpostavljam da će se mnogi naći u njoj. Dobro. Točno je da u Međugorju je ispovjedonica svijeta, i ja odem dole kad nas frati pozovu. Inače, frati iz Međugorja nas zovu kao profesor iz Visokog, mi imamo više slobodnog vremena, i profesor iz Sarajeva, pa dođemo za vikende ili nekada, ako je neka svetkovina. Ja sam do duše zadnji put bio na godišnjicu ukazan, posle nisam, preko ljeta možda i ne treba toliko, ima drugih svećenika. A sjećam se, to je bilo, činim se, eto, od prošle godine, točno datuma, i to je bila subota. Mi dođemo uglavnom subotom negdje oko podne na ručak, i onda poslije ručka ispovijedamo dok bude ona misa od 1 sat do 2. Evo, kako kod mene malo više svijeta dolazi, ja ostanem nekada i do 3 sata pa malo pauziram, pa onda opet do kasno na večer. Uglavnom sam prije pokušao završiti do 9 sati, da se išao na klanjanje, volim klanjanje u Međugorju posebno, međutim nekada bude da ostane se i dalje dok ne nađe onaj radar pa zaključa i tako. I sada te jedne subote kad sam ja došao negdje možda oko 2 sata, malo sam napravio pauze ili 3, vidio sam pred mojim ispovjedonicom tako red, ja brojim koliko ljudi ima, jedno 20-ak, pa računa, a ja ću to završiti. I onda sam tog zadnjeg čovjeka pogledao, sije čovjek stariji, on je bio kao rentir, pa vidjet ću da će doći neko poslije njega. I tako dok sam ja ispovjedao, vidim da se on približi, kad se otvori vrata, vidim, a onda ga opet nema. Pa opet se približi, kad treba doći, nema. Ajde, ja sam zaboravio na njega. Kad sam sve završio, na večer 11 sati, tako malo sam i umoran, i još je bilo tih osoba za ispovjed, ja sam izašao, rekao, Romi, ne mogu više, i pitam ljude, odakle su? Bile su 4 trinse žene, tu negdje od Ljubuškog, one su razumne, kao, nema problema, ćete biti sutra, ako hoću, dođite vi, u 7 sati ću biti na misi, jutarnji poslije misije ću ispovjedati na sat vremena, pa onda bude doručak, pa je tako, kad nema problema, i laku noć, a kad on sa strani to sluša, onda se ja sjeti da on, kad dolazi on meni pita, mogu vas nešto pitat? Ko može, izvolite. Kaže, može li te me ispovjeti? A ja htio reći, pa čovječe Bože, ko ćeš sada, ja vidim šta sam rekao, njima njih se odbio. A onda se sjeti da priupitam i njega, odakle ste? On kaže, ja sam iz Zagreba. Kad idete kući? Kaže, ujutro. A onda se sjeti da je on tu bio. I ajde, dobro, ja odem u spovjedaonicu, otključavam ponovo i jedno 15-20 minuta i njega ispovedi. On meni kaže, prvi put je došao u Međugorje, u svom životu, čuje, i čim je došao u crkvu, to dvorište, osjećao se drugačije. I tam je gledao šta ima, vidio ljude, ispovjedonica postoji. Ne znam kada je on došao, prije podne i tako, da postoji. I kaže, vidio je, stoji red, kod mene stoji u red da se ispovedi. Međutim, kako sam pripremao za ispovjed, jer 50 godina sam ispovjedao valjda od svoje krizme ili vjenčanja, kaže njemu nemir, ne može se ispovjediti, on pobjegne. Pa onda ode šeta okolo, opet dobije kao poziv, poticaj, druga vrsta nemira, mora se vratiti ispovjed. Pa se vratio kod mene u red, pa kad treba doći pred samo ispovjed, onda on pobjegne iz reda. Pa išao kod drugih, tako da on cijeli dan se borio
iznutra u sebi. I na koncu, kad sam ja to sve završio, ne došao, meni je to pobijedio sam način sebe i ispovedio se, lijepo se čovjek ispovedio i hvala Bogu da sam ja bio malo grubi ili umoren, rekao, dođi ti sutra i tako, sigurno kažu da me niste pribili, ja kažu, ko zna kad bi se ispovedio. Evo, to je jedna velika milost da je čovjek baš dobio poticaj u Međugorju, jer Međugorje je posebno mjesto, znači tu je puno ispovedi, puno molitava, natopljeno blagoslovi, mnogi ljudi sami kažu, a čak i oni koji nisu neki vjernici, kada dođu tu, osjete neku Božju milost, blizinu i poticaj da se ispovede. Jer kad smo mi blizu svetoga, blizu Boga, blizu, onda osjećamo svoju grešnost, da smo prljavi, da se trebamo očistiti. A to je najbolje, evo, kroz ispovijed. To je taj, kako kaže sveti Dominik sveti Leopold Mandić, to je kozmetički salon, a duhovni. Da se uljepšamo, da odemo pred Bogom koji je savršeno lijep, da se i mi malo uljepšamo, naša duša. Fra Josipe, biti misionar milosrđa, ili teret ili milost? Pa ima jedno i drugo. Možda ovako obaveza, ali i milost. Znate, najviše ja barem osjećam tu radost kad mogu pomagati ljudima onako spontano kao svećenik bez nekih obaveza, a jest to i dužnost i obaveza. Ljudi čuju da smo postali to, dobijete ovlast od pape, to je rijetkost. Znate, da neko recimo dobije tu ovlast i u našoj provinciji, odnosno u našem kraju, nas je četvorca iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, isto fratara koje znam, mali narod u odnosu na druge narode, da imamo te ovlasti i tako da je to, eto, rekli bismo, neka vrsta časti i odgovornosti, jesmo li tereta, ljudi zovu, pa mnogi ne razumiju, pa misle da ja mogu još neke stvari druge raditi, ali ja se prepustim Bogu, nek Bog to vodi i drago mi je da ljudi, da se ljudi ispovijedaju, da pronađu Boga, da pronađu ponovo važnost ispovijed, da otkriju važnost ispovijed, da olakša im život. Jer Božje milosrđe je nadohvat ruke, što je rekao Isus Hrist nebesko, tu među vama blizu je. Znači, treba taj jedan skok poniznosti u vjeri, dođi da tražite od Gospodina oproštenje, evo, preko svećenika, preko tog sakramenta. Shvaćaju li mladi, fra Josipe, važnost ispovijedi? Evo, druga godina ide, je li bilo što mladi za ispovijed? Pa mlađih ljudi je manje bio nego starijih. Ja malo imam iskustva u Visokom, tamo imamo, osim semeništa, ja kao odgojitelj prefekt ne mogu ispovijedati svoje odgajanike, ali ima u konviktu tako isto mladića djevojaka koji dođu pa pred Božić, pred Uskrs, bude tako i zajednička ispovijed, pa tameta. E onda poslije toga mnogi se jave iz konvikta, traže još poseban razgovor, ispovijed i tako, vidim da ima mladih, a i u Međugorju isto mladi ljudi, recimo studenti ili oni koji se odlučuju za neko zvanje, pogotovo kao duhovno. Djevojka koja negdje između ona traži i razgovor. Jer sakrament pomirenja, što je rečeno u tim uputama nama svećenice milosrđa, nije samo odrešenje nego i od grijeha, ispovijedanje, nego i savjetovanje, neka vrsta duhovnog vodstva kroz tu ispovijed, razgovor, kažem, neka uputa duhovna i tako. Pa ima sve više i više, kako ja ispovijedam, možda 10-15 godina u Međugorju, da mlađi dolaze, studenti ili mlađi braći parovi traže ispovijed, da se ispovijedaju redovito i kroz ispovijed traže savjete. Znate, kad meni dođu recimo na razgovor, mnogi pa kaže, ja sam se ispovijedio neki dan, pa više popričaju, kaže, ajde, nek bude to ipak ispovijed, to je ispovijedna tajna, to je okvireno i više se dobije milosti. Ima studenata i mlađi, onda jedni od drugih čuju da se može ispovjeti lijepo u Međugorju, ja isto u puti, kad mene traže visoko pa ne mogu doći, kažem, otiđite u Međugorju, pripremite se dole, vidite koji vam svećenik odgovara, dole i vrijeme, mjesto milosti, a također ima i vremena, samo se dobro pripremite. I tako onda mnogi se javi, joj, jest lijepo bilo, baš su se ispovjeli i neki svjedoče da su promijenili svoj život baš kroz susret s Bogom, preko svećenika u sakramentu pomirenja. Koliko vas te vijesti čine radosnim, potpunijim i novim svećenikom, recimo?
Evo, meni je bilo prvo iznenađenje kad sam počeo ispovijedati u Međugorju. Bilo je 2004. godine, ja sam imao jednu ispovijed, baš sam to i sinoć na tribini govorio i možda sam još u medijima. Jednu ispovijed, jedna Amerikanka došla, a ja sam u Međugorje, ja sam tu sjedio, inače sam doveo đake, vodio ih na more, malo na ekskurziju, maturante da smo navratili, malo u Međugorje. Djaci su otišli malo na piće, ja sam sjeo u jednu klupu kod starih spovedovnica i tu malo meditirao i skoro sam malo i zaspao, peti mjesec, ono, fino, lijepo vrijeme. Kad dođe jedna žena Amerikanka i mene pita da ispovijedam, kažem ne mogu, pa spovedovnice su zatvorene, od 5 sati počinje ispovijed, nemam štulu, ja se ono branim, neću, eto sam se odao da znam engleske, inače sam profesor engleskog jezika. Međutim, ona navala, pa vamo, pa tamo, baš hoće da ja ispovijedam. A Bože moj, rekao, baš je nezgodno. A ja popustim i kažem, ajde, dobro, ispovijed ću, samo polako vi pričate, ja ću dati odrešenje na hrvatskom. I ona se ispovijedila, imala je tako ti poteškoća, jedan veliki teret koji nije mogla nešto oprostiti, ali s ovim bližnjima, mučilo je to, nije mogla spavati i onda je čula za Međugorje. I žena je skupa novac i znate kad nešto te muči mjesecima, ne može spavati, muka živa, niko ne može pomoći. I onda čovjek traži i došao na pravo mjesto kao Međugorje. I sada, kad se ona ispovijedila, ja počeo dati odrešenje, na hrvatsku počeo se ona tres, plakat. Prva reakcija, prvi put sam se u životu vidio da tako osoba žestoko se trese, plače. Meni je bilo neugodno, ono, vani tu, sreće, niko nije bilo okolo šeta. I onda kad sam završio odrešenje, onda njezine suze prešle u radost, u smijeh. I onda govori, hvala ti Bože, otišlo je taj teret, otišlo je. I tako zagrila me, zafala se, Bogu zafaljuje, ode, ja sam bio zbunjen, ali poslije tog susreta s njom preko te ispovjede ušla u mene duboka jedna radost ušla. E onda sam se sjetio iz Evanđelja i Isus kaže, kad se grešnik obrati, vrati Bogu, onda je velika radost na nebu. Znači, anđel se raduje, Otac nebeski se raduje, a i sam taj pokornik koji se ispovjedio, on se raduje. I radost je prešla i na mene kao svećenika. To je jedna posebna radost koju sam prvi puta u životu doživio preko tog sakramenta. E, poslije toga se počeo to ponavljati u manjoj količini i onda kada ispovijedim, pogotovo ako neko se iskreno ispovijeda. Znači, ima ljudi koji se tako ispovijedaju površno, te su ispovijedi zamorne, teške i tako. A ako se neko stvarno iskreno ispovijeda, traži od Boga pomoć i kada dobije odrešenje i još blagoslov svećenika, onda dođe ta radost, velika radost na tog čovjeka, a ja i doživim kao svećenik i onda baš osjetim i tu radost biti svećenik, pomagati ljudima preko dijeljenja sakramenata, preko propovijedanja radosne vijesti, evo i posebno preko ovog sakramenta koji je sakrament i ozdravljenja. Baš doživim i lijepo mi, drago mi svećenik, baš da mogu pomagati ljudima na takav način. U stvari to jest ona glavna zadaća svećenika, da pomognem na taj način. Ja mogu kao profesor držati instrukcije i držao sam, pomagao sam ljudima, ali ima drugi profesora koji nisu svećenici, mogu držati engleski, ali ne mogu ispovijati. Ja mogu, i to zbog toga kao svećenik trebam to raditi, onda su mi svećenici prvenstveno tu zadaću evangelizacije. Fra Josipe, mnogi mladi recimo razmišljaju na način, idem ja na ispovijed, to ću na brzinu reći, jer me je i strah, možda će on to nekom odati. Je li vam se to ikad dogodilo? Nisam baš tako da su mi rekli, ali mnogi mi kažu, ja osjetim, imaju tremu, strah, neki pobjegnu kao što je ovaj čovjek, ili kad dođu meni u visoku, ljudi se počnu tresti kad dođu u spovedovnicu i neki počnu plakat, recimo, ili u Međugorju. Ljudi plaču, ja onda znam, to je reakcija njihova, nešto se otvorilo njima i tako ljudi treba samo sačekati, ohrabriti i reći da se ne boje. Ali nisam baš primijetio, možda slučajno, ovako ti tisuće ljudi koji se ispovedio, da su neki mi baš rekli, joj, meni je nezgodno mi reći, ko zna, tako šta će biti od te ispovjedi, i onda uvijek objasnim da postoji taj sakramentalni pečat, tajna ispovjedna koja se ne smije ni po život otkriti,
ima čak jedna priča žrtve svojene tajne svećenik što je bio optužen, kažnjen, jer je tražili su da otkrije svoju tajnu, nije htio. Znači, svaki koji dolazi na ispred mora biti svjesan da mi svećenici smo pod tim velikom obvezom. Ako bi ja kao svećenik direktno namjerno otkrio tuđe grijehe, ja padam pod tu cenzuru izopćenja iz crkve. Izopćen sam, nisam više svećenik. I to je velika stvar, teška stvar. Pogotovo sad u ovom dekretu, odnosno poprati jedan dokument, došao je i tamo se spominje da se ispovjed ne smije snimati. Ako neko pokušao snimati, to je pada u izopćenje. Neki vjernik kad bi ispovjedio svoj ispovjed ili svećenik ili tako u ispovjedovnici, to je znači da se može onda objaviti, ispovjed se ne smije objaviti, to je tajna. To je između čovjeka i Boga, odnosno svećenik je samo posrednik tu. On sluša daje odrešenje ime Boga, ime crkve i pokornik dobije odrešenje. Tako da se ne treba bojati. Ja sam, kažem, doživio puno tih stvari da se ljudi imaju malo tremu, boje se, kad završi ispovjed, onda kad joj je slijepo bilo, hvala Bogu, ali i zlo postoji. Demonske sile omitaju čovjeka da se ne obrati, da se ne otvori, pa dođe misli još šta ću ja sa njim govoriti, on je svećenik, neće me razumjeti, a pogotovo sam imao slučajeva da su ljudi živjeli u nekim grijesima i po 50 godina nisu taj grijeh spovijedali od djetinjstva, sve nekako stid, neugodno, šta će reći svećenik, šta će reći župnik i tako, i onda su to potiskivali, šutili o tome. I džabe sami sebe na neki način opterećivali, a jednostavno su mogli ispovjeti svećeniku, riješiti se toga. Ja kažem ljudima, grijeh je kao otrov koji mi držimo se, treba ga izbaciti to prije. Želite li, fra Josipe, još nešto za kraj poručiti našim slušateljima, možda u Međugorju, mladima, godini milosrđa, o važnosti sakramentu ispovjedi? Ovako, godina milosrđa je proglašena, ta ona je kao prestala što se tiče tog službeno, ali cijeli je život u stvari vrijeme milosrđa, godina jedna, druga godina, jubilej milosrđa koji traje. Evo sad je vrijeme, kako kaže Sveto pismo, milosti, sad je vrijeme spasa. Mi živimo u tim teškim vremenima, svi smo svjesni i te krize, i političke, i ekonomske, i posebno i duhovne, moralne, i potrebno je da se vraćamo Bogu, da se vratimo Svetom pismu, da vidimo kako nas Bog ipak ljubi, da je milosrdan, da možemo preko ovih sakramenata, preko crkve dobiti spasenje, dobiti smisao života. Pogotovo preporučujem mladima da ne padaju u zamke zloga preko mas medija, preko ovih svjetovnih stvari, da ih ne zavedu, neko da budu vjerni Bogu, svome srcu, da drže svoju tradiciju, da imaju svoj temelj, svoj korijen. I pogotovo, evo, Međugorje je blizu, nije daleko, to kaže, može se doći, posjetiti i ispovjediti, naravno svojim župama treba i naći i one svećenike koji možda hoće saslušati ako imamo neke probleme, ne tražite pomoć, ne daj Bože, od tih nadriliječnika ili koje kakvih vračara, spiritista, oni koji rade s viskom i tako dalje, oni imaju neku moć, tu ovu demonsku, znači vrati se Bogu. Bog je jedini spasitelj. Isus je izabrao svećenike da preko njih daju odrešenje grijeha, a to je najveći dar koji dao uskrsli Krist nama, da može opraštati grijehe. A kod imate, koja će veća radost, da imate mir u srcu, mir u duši, da možete funkcionirati. A Bog nam to daje badava, onda se traži samo da budemo ponizni i da zatražimo. Evo, pogotovo mladima preporučujem, pozivam da se vrate, odnosno da prihvate Isusa kao jedinog spasitelja, da je on put istina i život. Sve ostalo može nešto pomoći za humani ljudski život, a za spasenje života Isus Hrist je jedini spasitelj. I Isus kaže, šta ti čovječe koristi ako cijeli svijet osvojiš, dobiješ, a sve sebe izgubiš, svoju dušu. Zato volimo sebe, nemojmo gubiti svoju dušu, budimo s Kristom, vratimo se njemu. Evo, tu je i Marija, majka njegova, koja nas stalno poziva da se obratimo, da se vratimo sebi, da se vratimo svojom srcu, svojom nutrini, da se vratimo Bogu, izvoru svoga života i bit ćemo da sretni, bit ćemo zadovoljni. Josipe, hvala vam puno na strpljivosti i hvala što ste bili gosti emisije Ispovjedalnica svijeta. Bogu hvala.
Hvala i vama i svima želim mir i dobro.